Cijenjeni gledatelji, srdačan pozdrav i dobrodošli u emisiju Multikulturalnost u Istri. U današnjoj emisiji vodimo vas na 8. izdanje Festivala multikulturalnosti koji se održao u Poreču. Ostanite s nama. U dvosatnom programu 11 amaterskih udruga, zajednica i kulturnih društava predstavilo je svoje plesove, kulturu, običaj i tradiciju. Multikulturalnost kao pojam označava ispreplitanje i zajednički život različitih kultura na jednom teritoriju, a Istarska županija pokazala je kako se različitosti poštuju, uvažavaju, ali i nadopunjuju. U uvodnom dijelu programa prisutne su pozdravili istarski župan Boris Miletić i gradonačelnik Poreča Loris Peršurić, s kojima smo se susreli prije samog početka programa. Doista, prije svega treba zahvaliti ovim udrugama koje dugi niz godina njeguju, ali i promiču svoju kulturu i tradiciju. To su ljudi koji to rade iz ljubavi, dakle to su sve volonteri. Normalno da naša županija to potpomaže financijski, ali da nema te ljubavi, želje i volje da se sačuva ta tradicija i predstavi drugima, onda svi novci ne bi skupa vrijedili. Držim da je Istra otvorena, da tu našu otvorenost trebamo njegovati, držati do svoga i do svoje tradicije, ali prihvatiti različitosti. I to je po meni doista jedna lijepa poruka povodom evoga 9. svibnja, Dana Europe. Mislim da na jedan lijepi način ulazim u taj tjedan. Evo, svake godine ovaj festival se održava u drugom gradu. Da, dakle ideja festivala da to ne bude locirano na jednom mjestu, već kao što cijela naša županija već funkcionira dugi niz godina decentralizirano, nisu svi odjeli na jednom mjestu već po različitim gradovima, tako i festival dakle ima ideju da ide iz grada u grad i ove godine smo ovdje u Poreču i hvala gradonačelniku na gostoprimstvu. Evo, na ovaj način svaka udruga sebe može predstaviti i svoj rad koji tokom cijele godine. Da, naravno da rade tijekom cijele godine, drago mi je što privlače i mlađe članove, znamo kako danas puno toga se živi u nekakvom virtualnom svijetu, ali ovo je ipak na jedan drugčiji način predstavljanje onoga što kultura nosi. I s druge strane, ono što je po meni isto tako jako, jako bitno, što imamo taj jedan kontinuitet. Dakle, svi ti ljudi su ovdje došli, donijeli dio svojega, prihvatili dio ovdašnjega i mislim da ta tema zajedničkog života može biti jedan lijepi primjer, ono što Istra može pokazati kako zajedno živjeti, poštujući ljude prije svega, onda sve drugo. Ima čast ugostiti ovaj festival. Festival interesantan jer pokazuje tu našu povijest, sadašnjost, ja ću reći sigurno i budućnost, a to je nekakav susret, puno kultura, puno običaja, puno svega nečega što je Istra uvijek bila i ja sam siguran da će uvijek biti. Dakle, tu kulturu, tu različitost moramo sigurno njegovati i pokazati, svako na svoj način treba pokazati i mislim da je to upravo ono naše bogatstvo što njeguje Poreč, a i sigurno Istra. Evo, koliko ste zadovoljni uopće odazivom večeras? Pa je, interesantno, dosta je, evo ljudi, interesantno je lijepo vrijeme, evo nakon par dana što je padala kiša, vratilo nam se lijepo vrijeme, evo kao što je rekao župan malo prije, možda je to neka naša moć da smo rekli danas da bude lijepo vrijeme, ali eto, vjerojatno je i vrijeme kumovalo malo da se ljudi nekako odazovu, pa ne samo udruge, nego i gosti koji se i sada nalaze u Poreču, a stvarno, evo, na neki način već je počela sezona i možemo reći da stvarno ovdje boravi veliki broj gostiju već. Evo, svaka udruga ima svoj štandić, vi ste imali mogućnosti obići štandić, evo što mislite o tom? Evo, nisam još obišao, jesam, da, ali nisam sve još kušao, tako da sad moram kušati od hrane, pića, svega što svako nudi. Ono što sam rekao prije, dakle, svako jednostavno
mora njegovati, mora pokazati to svoju kulturu, tu svoju tradiciju i to je ono naše bogatstvo što imamo i definitivno idem sada sve kušati, probati, vidjeti. Jako mi je drago stvarno da smo uspjeli dosegnuti 8. festival, puno je nacionalnih manjina, nikad nije toliko pripadnika nacionalnih manjina iz naših udruga koje djeluju na području županije sudjelovalo, imamo ih ovdje preko 150 koji su došli iz svih dijelova Istre, upravo kako bi predstavili svoj bogati kulturni opus, kulturnu baštinu, tradiciju, kroz folklor, kroz razne tradicionalne rukotvorine, kao i kroz neku tradicionalnu hranu. Ono što upravo Istru čini posebnom je baš ta multikulturalnost koju, bez obzira koliko je mi spominjemo, mi koji u Istri živimo, znamo da je stvarno i živimo. I drago mi je da se sve nacionalne manjine osjećaju dobrodošle, da im mi kao županija možemo pružati financijsku podršku kako bi oni te svoje aktivnosti i provodili iz godine u godinu. A isto tako smo im na raspolaganju za bilo kakav problem i za rješavanje bilo koje specifične situacije koje mogu imati. Udruge su postavile štandove gdje su predstavili svoje običaje, nošnje te tipična jela i pića koje su posjetioci mogli besplatno degustirati. Pogledajmo kako su se predstavile. Jo, imamo jako puno toga, znači imamo kalendare koje radimo, imamo časopis koji izdajemo, imamo knjigu koja je štampana u Crnoj Gori, ali to su tekstovi od, znači unazad 150 godina svi tekstovi koji su pisani o Peroju i tako. I razne knjige, recimo ovdje je Narodna nošnja Južne Istre, ali naravno ima najviše stranica, 32 stranica o Perojskoj narodnoj nošnji i tako. Ne? A ovo drugo su moje knjige koje sam sakupljio, di barem jedna rečenica je o Peroju, ja sam sakupljio te knjige. Znači ovo su jako stare izdanja, kao što vidimo? Neka jesu, da, stvarno. Ovo je 33. Ovo je kasnije, 50. 65. i tako to, ne, ove druge su kasnije. Mada je pisano 13. 14. godine, ali pošto je bio prvi svjetski rat, tek 33. je izdato od Frana Barbalića, jednog Istrijana koji je pisao o Peroju. I možda još jedna najbolja publikacija o Peroju je njegova. Da. Evo, što ćete pokazati večeras? Večeras ćemo malo pjevat, malo ćemo plesat. Znači, mi kažemo stare perojske pjesme, one nisu nastale u Peroju, te koje pjevamo, ali ih pjevamo sigurno 100, 150, neke čak i 200 godina, recimo, se pjevaju u Peroju. Gdje su nastale, ja ne znam, neke danas internet koristimo, pa možemo naći otprilike gdje su nastajale, ali to su ipak stare pjesme, tako da još se o njima treba istraživati gdje su nastale. Da li svake godine mijenjate pjesme koje pjevate? Znači imamo 13 pjesama koje smo 2004. godine smo snimili CD, tih 13 pjesama koje smo uspjeli od starih ljudi zapisati, otpjevali smo ih i tih 13 pjesama, rekli bismo, šaramo onako. Evo, stigli smo već do 8. izdanja, da li ste na svakom izdanju sudjelovali? Da, na svakom do sada, na svakom, stvarno. Evo, kako se to promijenilo kroz godine? Jedino što nova djeca dolaze plesat, ne? Neki koji su stariji, recimo stariji, ili su žene ili nešto pa tako otiđu, ali uglavnom uvijek imamo stariju i mlađu skupinu u folklornoj sekciji, tako da u stvari ništa se ne mijenja, ti ljudi se mijenjaju, ali uvijek ostaju oni. A koliko trenutno članova brojite? Članova baš učlanjenih je 65 do 70 otprilike, ne znam sad su mi se učlanili dosta na zadnjoj skupštini. Moramo reći da ne može se svako učlaniti u društvo, nego samo onaj koji je od starih, koji je potomak starih 8 familija koje su autohtone u Peroju. Društvo perojskih Crnogoraca, Peroj 1657, osnovano je 2001. godine i sastoji se od pjevačke, folklorne, duhovne i sekcije za očuvanje kulturno-povijesne baštine. A mogu se pohvaliti mnogobrojnim izložbama, knjižnicom, izdavanjem časopisa Perojsko slovo te obilježavanjem crkvenih praznika raznim kulturnim manifestacijama. A sada pogledajmo kako se predstavilo Makedonsko kulturno društvo Sveti Kiril i Metodij. Dobroveče svima, pozdrav svima i golema mi je čast pozdraviti u ime Makedonskog kulturnog društva Istarske županije Sveti Kiril i Metodi iz Pule, također i pozdrav iz Vijeća Makedonske nacionalne manjine Istarske županije grada Pule, pozdrav Makedonske crkvene općine Sveti Joakim Osogovski iz Pule i tu evo pozdravljam i škole, imamo i škola makedonskog jezika po modelu C u Puli, što sam posebno
na svemu tome ponosna što toliko toga imamo što reći i što napraviti u Puli, a ujedno i zahvaljujem Istarskoj županiji, gradu Pule i Savjetu za nacionalnih manjina što nas podržava, što nas financiraju i što možemo sve naše programe i naše manifestacije odraditi. Koliko se već godina na ovom festivalu? Pa od početak, znači 8 godina kako su počeli u Istarskoj županiji to organizirati, od početak smo mi sudionici u svemu tome. Što ćete večeras predstaviti? Evo s čime ćete se predstaviti? Ma, večeras tu je makedonski mešoviti zbor, orkestar, folklor, tu je naš evo mali štand, smo htjeli prezentirati izvorno makedonska vina nacionalna, tu je tradicionalna leplebija i nešto pomalo od pite makedonske. Evo, koja vina vidimo tu? Pa vina, bez toga za jug se ne može, tu je Vitač, meni najdražiji, evo ga, tu je etnokreativna radionica gdje su dve istarske nošne boce napravljene i dvije kao u makedonskoj nošni. I tu je tradicionalna mastika za popiti, tako kad završi koncert i to. Vidimo i neke knjige. To je moja peta knjiga, večeras evo mi je poslužila za da mogu boce podignuti na njih. To je dijelo faktički je u nakladi Savjeta za nacionalnih manjina i zahvaljujem na tome. Ako nisu to oni financirali, ne bi ni bila ta moja peta knjiga tu na štandu i danas. To je knjiga poezija? Knjiga, da. Poezija, dvojezična knjiga, hrvatski i makedonski jezik. Udruga Albanaca Istarske županije osnovana je 1996. godine sa ciljem očuvanja i njegovanja albanskog jezika, kulture i tradicije. 2000. godine upisana je kao neprofitna organizacija i takva djeluje i danas. Pogledajmo što su pripremili. Danas prezentiramo našu hranu i našu tradiciju. Evo, ćete malo opisati što vidimo ovdje? Evo, znači to vam je naša stara tradicijska jela, burek, koji je u biti balkanski, ali isto i u našoj kuhinji. Ovo vam je tri leće, znači to je slatko sa tri vrste mlijeka i gore je sa kajmakom. Onda tu imamo šećer pare, koje se radi sa maslacem, brašnom i samo žumanjcima i onda se gore prelije sa slatkim. Tu imamo kajmačin, koji je slično našao je panakoti, isto na taj sistem braja žumanjci, mlijeko i šećer i peče se u pečnici. Ovdje vam je mali burek koji se zove mantije i unutra je punjeno sa mesom, a ovo su mali kruščići koji su unutra sa maslinama. I ovo vam je isto od kukuruznog brašna. Evo, zašto su odabrali baš ova jela? Zato što smo mi naše žene tu u Poreču koje živimo htjeli predstaviti ono najbolje iz naše kuhinje. A što ćete predstaviti na pozornici večer? Na pozornici nažalost nećemo jer nam je tako ispalo da taj dio nećemo uspjeti odraditi, ali mislim da smo jako dobro odradili sa hranom i da se time ponosimo. Čim da sam dobila, mislim, jedini štand 10 eura. Nakon Albanaca upoznali smo udrugu KUD Bosna Istarske županije, koja je pripremila i izvela splet igara iz sjeveroistočne Bosne. Osnovana je 2004. godine, a promiče kulturu i običaj matične zemlje, te broj niz nastupa u Hrvatskoj izvan nje. Godišnje organiziraju od 2 do 3 manifestacije, po čemu su i prepoznatljivi, a cilj im je da privuku što više mladih ljudi, kako njihova kultura i tradicija ne bi otišli u zaborav. Svaki godine učestvujemo, predstavljamo svoju bošnjačku kulturu, a i bošnjačku kuhinju, što ste vidjeli naravno tamo. Večeras ćemo se predstaviti sa jednim spletom igara iz sjeveroistočne Bosne. Evo, što ste pripremili od kulinarskog? A od kulinarstva smo pripremili još slana i slatka jela, starinska, to bi bili burek, sirnica, kurmašice, baklava, evo vidite, halva i tako evo. Evo, to su žene iz udruge pripremale? To su žene iz udruge pripremale o svojim troškama, nije o trošku iz financijskih izvora kulturno-umjetničkog društva, nego naše članice žena koje svake godine pripremaju. A na pozornici ste rekli da ste pripremili neke plesove?
Pripremili smo jedan ples, pošto je vrijeme ograničeno, Splet igara iz sjeveroistočne Bosne, ima više uzrasta, zadovoljni smo, pa čućete, vidjet ćete. Evo. Evo, koliko uopće treba da se pripreme za ovakav nastup? A treba, mi imamo svake sedmice dva puta, jednom većinom do dva puta pripreme, tako da bi jedna koreografija treba nam i do godina dana da uvježbaju. Svake godine sudjelujete, tako? Jeste, svake godine i svake godine imamo novu koreografiju, učimo. Imamo dosta koreografija, pa bi čak možda morali i obnoviti, jer su djeca i zaboravila i kako koju naučimo novu, tako se s njom predstavljamo, ali ima dosta starih koreografija koje bi trebalo obnoviti. Pogledajmo što je Srpsko kulturno društvo Istre Nikola Tesla iz Pule pripremilo. Osmo izdanje je tu multikulturalnosti. Da li svake godine sudjelujete, kako se sjećate ove godine? Sudjelujemo, jedino da bude neka druga prepreka kako prije protekle dvije godine, stvari ove isprate. Nismo sudjelovali, inače mi redovito sudjelujemo na festivalu multikulturalnosti. Evo, što imate na štandu? A na štandu tradicionalno, ono s čim se mi bavimo, znači prije svega Tesla i sve se kreće oko njega. Znači imamo jedan pano u kome se vide životni put Tesle, znači kud je on prolazio, što je radio, ukratko koliko je to moguće. I ove godine jedan manji pano koji pokazuje i podsjeća na jedan od Teslinih najviše primjenjivanih patenata, to okretno magnetsko polje koje je on upravo prvi put popularno prikazao na svjetskoj izložbi u Chicagu prije 130 godina. Evo, ljudi mogu prolistati knjige, znači? Ljudi mogu prolistati knjige, mi izdajemo časopis u kome ima i jedan članak o Tesli, ne znam, neki 12-13 stranica, ima nešto slika, portreta Tesle, rad iz domaće radinosti naše tajnice i ima nešto ličke nošnje i to je to što je moguće u ovom vremenu i prikazati. Evo, koliko brojite članova? To je sad teško pitanje. Mi u popisu imamo veliki broj članova, međutim računamo da imamo oko 40 aktivnih. Eto. I što vam je sljedeće? Evo, da li imate u planu i posjetiti rodni kraj Tesla? Pa mi smo posjetili prije 3 godine i ove godine je u planu da se posjeti ne samo Smiljan, već i pored Smiljana Gospić, Raduč, odnosno kako danas zovu Drenovac Radučki i Tomingaj, znači mjesta rođenja Teslinih roditelja. To je u planu. Nemate ništa večeras ili na pozornici predstavljate? Ili... Ne, u pozornici nema. Ne, znači i štand imate. Prima tome mi imamo samo štand i mm-hmm. To je. Udruga Roma Istre osnovana je 1992. godine. Uspješno njeguje romsku tradiciju i kulturu, a djeluje za društvenu integraciju Roma. Kulturnim događanjima obilježavaju važne datume za romsku kulturu, poput Međunarodnog dana sjećanja na romske žrtve holokausta. Predstavili su se svojim tradicionalnim plesom. Evo, cure, prvo vaše ime? Anija. Alisa. Alani. Romina. Evo, baš ste prekrasno obučene, kako je ovo nošnja? To je naša tradicionalna nošnja koju... Kad mi predstavljamo romski to, Romi. Evo, što ćete večeras predstaviti, koji ples? Predstavljamo našu tradicionalni ples i našu kulturu i to naše odjeću i tako. Evo, koliko vam je trebalo da uopće uvježbate ovakvu koreografiju? Pa mi već ovo vježbamo nekoliko godina. Da. Mi znamo ovu tradiciju sve, pa, mislim, ples. Koreografiju. Da. Ples, ali sam. Pa da. Da li svake godine nastupate na ovom festivalu? Da. Svake godine. Da. Imate svake godine drugu pjesmu, pretpostavljam? A ne, uvijek isto. Uvijek ista. Svake godine dolaze novi i onda moraju naučiti. To jest ja sam nova. Super. Evo, koliko već dugo plešete? Imam mjesec dana. Samo mjesec dana? Da. Mi smo nove. Da. Mislim, ja sam stara. Mislim, stara. To sam više godina. Evo, a ti? Ja skoro 2 godine. Znači ona najduže od svih vas, je tako. Kako biste uopće opisali taj ples? Evo, mi koji ne znamo, kako biste to opisala? Al, teško je. Pa mi to, no, ne znam kako objasnim to. Mislim... Da. Morate znati plesati po ritmu, kako da kažem. Zavisi kakva je pjesma i kako ide, da li je brza, da li je sporo. Da li postoji trema? Ne. Pa malo, da. Ne. Meni isto malo. A tebi? Malo.
Ali dobro, to brzo nestane nakon što počne plesati. Da, zaboravimo na to, samo idemo dalje. Kao i svake godine, redovito smo učesnici Multikulturalnost Istre i večeras ćemo predstaviti naše romske tradicionalne kola plesova koje su naše i preci, naši djedovi plesali i mi to i nastavljamo da održimo tu tradiciju našu romsku. Koliko članova brojite? Pa mi imamo i teatar romski koji nosi naziv Arena. Imamo folklornu skupinu Ternero Manelu Luđa, istarskih romskih svetova. Normalno da mi smo jedna udruga koja je jedna od najstarijih udruga u Hrvatskoj, mislim, za Rome. Tako da mi godinama promoviramo našu tradiciju i kulturu. Članova svake godine se menjaju, ove godine su dosta i prošle godine otišli vani, tako da ove su već mlade cure koje već su počeli skoro da plešu, neki su ostali od prijašnje skupine, tako da imamo uvek nove članove, tako da u folkloru ima oko 120 članova, folklor, teatar i sve redom tako. Evo, što očekujete od večerašnjeg nastupa? Pa očekujem kao i svake godine da se družimo sa ostalim drugim nacionalnim manjinama i da ovdje u Poreču pokažemo i strancima i turistima da vidu našu bogatu kulturu koja promovira Istra, multikulturalnost nacionalnih manjina u ovim prostorima. Na kraju programa sudionicima se pridružila publika koja je zajedno sa njima zaplesala mađarsko i makedonsko kolo. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jedne emisije. Do sljedećeg susreta, lijep pozdrav!